Roberte, dobrodošao u Dinamo. Prvi neki dojmovi po dolasku u klub, komentar na dolazak u redova hrvatskog prvaka. Hvala puno. Da, meni je velika čast da sam sad ovdje došao danas, da je sve bilo u redu i da, već se radujem na prve dane u Dinamo. Imaš iskustvo igranja baš protiv momčadi Dinama, što više ne tako davno, u sad netom završenoj sezoni, kad su ekipe u grupnoj fazi Europa lige igrale međusobno u skupini. Bile su dvije iznimno zanimljive kvalitetne utakmice. Prvo je Dinamo slavio 3-1 na Maksimiru, u drugoj utakmici Rapid pobjedio 2-1. Tvoj komentar, sjećanje na te dvije utakmice? Pa bilo mi je već drago kad je na izvlačenje, kad sam čuo da ćemo igrati protiv Dinama i kao, da, kao malo dijete sam isto stio uvijek igrati protiv Dinama. I da, da je to sad tako došlo, da sam došao ovdje, presretan sam i da, volio bi samo da uživamo u nogometu i da nosim ovaj dres. Iznimno si mlade igrač, ali već je do sada pokazao veliku kvalitetu, talent. Koja su tvoja osobna očekivanja u dresu Dinama? Pa prvo mi je najbitnije da igram, to mi je kao igrač i kao za klub, ja mislim najbitnije da što više igram i da, volio bi titule da osvajam s Dinamo, što to je za ime Dinamo, to je kad igraš za Dinamo, onda je i to neki cilj da uvijek osvojiš sve titule što možeš osvojiti. S obzirom na tvoje hrvatske korijene, sigurni smo da si prošlih sezona pratio Dinamo i sve što je klub postizao, ne samo u prvenstvu, nego i na europskom planu. Imali smo nekoliko puta proljeće u Europi, neke uspjehe koje je klub čekao za ostvarenje čak skoro 50 godina. Jesi li pratio Dinamo posljednjih godina, pogotovo možda u tom europskom kontekstu? Da, mi smo često gledali kući evropske natjecaje od Dinama i baš sam ih pratio i volio sam uvijek da Dinamo osvoji ili dobije utakmicu i naravno prošle godine je bilo baš dobro i protiv ili preprošle protiv Tottenhama, vidjeli smo kakvu kvalitetu ima ekipa i da uvijek uspjehe dolaze veće. Dinamo svake godine ima dva glavna cilja. Jedan je uvijek naslov prvaka Hrvatske, drugi je plasman u skupinu UEFA natjecanja. Prije svega naravno želja i cilj su uvijek Liga prvaka. Koja su očekivanja od Dinama kao momčadi u novoj sezoni? Ići će se u obranu naslova prvaka i ponovi dobar uspjeh na europskoj sceni? Pa mislim da prvo što je na planu je, ja mislim, Super Kup, to hoće svaki igrač da osvoji, to je, ja mislim, jedan od prvih natjecaja što hoće svako da dobije. I onda sve po svom, naravno u Dinamo hoćeš sve da osvojiš i kup i prvenstvo i to je neki cilj i to je, ja mislim, na planu A. Svakako je pred igračima Dinama zanimljivo ljeto i jesen, imamo sva natjecanja, znači Super Kup, imamo novo izdanje Hrvatskog kupa, imamo HNL, imamo kvalifikacije za Ligu prvaka. Dinamo, nadamo se, imat će prekrasnu podršku navijača s tribina u domaćim utakmicama, ali i na gostovanjima. Koliko je takav raspored možda zahtjevan idućih nekoliko mjeseci nakon priprema kad sve krene zapravo u toj novoj sezoni, to su 4 različita natjecanja? Pa naravno, to je isto neka čast što možeš igrati sve 4 natjecaja i to nekako i kaže za ime Dinamo da igraš na te sve i da, ja mislim, ja sam igrač jedan što sam i prošle godine igrao puno utakmica i znam to iskustvo imam i da, radujem se na sve natjecaje što će doći predamno. Poznaješ li nekoga od naših aktualnih igrača, možda od ranije? Par znam možda iz reprezentacije, ali možda se on ne sjeća u mene zato što sam imao malo drugačiju frizuru, pa sad ne znam. Za kraj poruka navijačima, čemu se mogu nadati u tvojim igrama, nastupima na terenu u dresu Dinama? Pa ja mislim, ne mislim, nego znam da ću sve dati uvijek od sebe 100% i da ispunim njihove očekivanja. Hvala Roberte i sretno u dresu Dinama. Hvala puno.